hvala što ste došli u ovom groznom vremenu na navodno prvi proljetni dan koji je počeo u 5:15 popodne. Ima veze, tamo će ovdje biti toplo. Drago mi je što mogu predstaviti doktoricu znanosti Marinu Marinković, znanstvenu suradnicu sa Zavodom za lingvistiku HAZU, koja se inače bavi dijalektologijom. Jedno od područja interesa će nam predstaviti večeras dijalekti na karlovačkom području. Moj otac je od tamo, tako da osjećam posebno, kada sam dovoljstvo još nešto čuti o rodnom kraju. Osječki Da, Bubnjaci. Da, čuli ti od svoja prezika. Eto. Hvala. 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 Hvala Nadi. Dobro večer. Srdačno vas pozdravljam. I zahvaljujem što ste dovoljili svoje slobodno vrijeme da dođete ovdje i slušati ovo izlaganje. Nadam se će biti i korisno i zanimljivo isto vrijeme. Kao što vidite da naslov govorit ću o čakovsko-kajkovskim pa znači govorit ću o čakovsko-kajkovskim, odnosno kajkovsko-čakovskim govorima na karlovačkom dijalektnom području, kao što se danas vidite iz naslova, ova prva dva određenja nisu spomenuli. Priča o čakovsko-kajkovskoj interferenciji na karlovačkom području stara je već više od 100 godina. Ovdje sam izdvojila jedan citat iz Strohalova dijela Jezične osobine u Kotaru karlovačkom iz 1901. godine i već u prvoj stranici toga te rasprave u jednom kontekstu Stroho navodi dočim se u cijelom ostalom Kotaru karlovačkom, govori kajkavštinom ili bolje nekom smjesom kajkavštine i čakavštine u kojoj je smjesi jača čas kajkavština, čas čakavština. Zvuči zamršeno, prvo ćemo večeras razjasniti neke termine i zadožiti situaciju u tom području. Kratko ću dati povijesni pregled misli o karlovačkoj dijalektološkoj heterogenosti. Znači, nakon Strohala, prvi koji se dotaknuo karlovačkog područja je veliki kajkavolog Stjepan Ivšić, koji je 1906. godine u svome znamenitom dijelu Jezika Hrvata kajkavaca samo kratko spomenuo rečicu, svrstavši u svoju treću turkosko-bosansku skupinu i navodeći ova tri paradigmatska primjera žena leti suša. Nakon njega prošlo je skoro 30 godina kada je na karlovački teren došao Ivan Brabec, polovicu znači prošloga stoljeća, istraživao je niz govora u karlovačkom području i analiziravši tadašnje, znači govorimo o 60. godina prošlog stoljeća, tadašnje odraze polaznih fonoloških i morfoloških jedinica, utvrdio je da brojni govori imaju niz zajedničkih osobina, odnosno da ih povezuje, da ih povezuju neke izoglose, međutim ne precizira kojem višem hijerarhijskom sustavu ti govori pripadaju, znači kojem dijalektu ili kojem narječju bi se ti govori mogli pripojiti. Ovdje sam isto izgledala jedan njegov citat koji kaže da govoriti o kajkavskim mjestima u ovome kraju vrlo je teško jer se u tim mjestima miješaju osobine jednog i drugog govora, a ponegdje i štokavskog k tome. Pokupio je prijelazno zemljište gdje kajkavski dijalekt prelazi u čakavski i u manjoj mjeri u štokavski. Nakon je jednostavno još i prije, ali kasnije dugi niz godina, karlovačke govore uz svoj materinji idiom Ozalj istraživao Stjepko Težak. Ovdje sam navela samo nekoliko radova, popis radova koji se bavi problematikom je poveći, a kasnije ću se posebno svrnuti na dva naslova koja su terminološki i metodološki bitna za ovu temu. Istražen je i sam govor grada Karlovca, znači jedan urbani idiom. Možda čak nisam provjeravala, možda čak i prvi opis jednog urbanog zagrebački urbanog govora u Hrvatskoj. Istražili su ga Božidar Finka i Anton Šojak i njihov načelni zaključak je da u ovome gradskom idiomu
koegzistiraju dvije skupine govora. S jedne strane autohtona, čakavsko-kajkavska, te druga doseljenička štokavska. U svojoj monografiji Čakavski i kavsko-ekavski dijalekt autorice Iva Lukežić ovome dijalektu pripaja brojne govore karlovačkog područja, posebice od poteza Ogulin, Generalski stol, Duga Resa, Karlovac, pa sve gore do Ozlja i manjeg dijela u Žumberku. I moja malenkost je istražila također nekoliko govora u zadnje vrijeme ovog područja. Prvi govor koji sam se bavila je bio govor mjesnog govora Brežanaka i Karlovca. Nešto ću o njemu također kasnije. Zatim ovaj zadnji se bavi upravo ovom čakavsko-kajkavskom interferencijom na zapadnom i karlovačkom području. A osobno mi je najzanimljivije bilo istraživati govore karlovačkih štokavaca koji su doseljeni na ovo područje nakon ratova sa Osmanskim carstvom i koji su preuzeli aranu jezičnu značetku, znači ikavsko-ekavski refleks jata starosjedioca, a završe sve druge štokavske osobine. Prema pregledu dosadašnjih istraživanja dao je nekoliko vrlo grubih zaključaka. Znači, prvo što je najrazvidnije u današnjoj dijalektologiji do ovog područja nema niti monografija niti rječnika. Sva istraživanja su zapravo pojedinačna i fragmentarna, znači nema monografskog opisa koje govora. Primjerice, naslovi obično idu, recimo težak istražuje dosta široko područje i onda kumulativno daje rezultate istraživanja, pa ima recimo radove koji se zovu o govorima između mrežnice i korane, o govorima u široj karlovačkoj okolici i sl. Znači fragmentarne podatke bez nekih monografskih opisa. Karlovačkoj okolici se posvetio i Milan Brešeta, doduše samo u kontekstu proučavajući štokavsko narječje i u svome radu Dešto kaviše dijalekt iz 1907. godine. Utvrdio je da se tromeđa triju narječja nalazi upravo na ovom području. Stjepko Težak, opet mu se vraćamo, smatra da se tu radi o nekoliko identiteta. Znači, tu žive kajkavci, poluikavci. Radi se o čakavskoj podlozi s kajkavskim nanosom i radi se o tromeđi između štokavskog narječja, kajkavsko-ekavskog i kajkavskoga ikavsko-ekavskog, odnosno kajkavsko-čakavskog govora. Znači, kao što sam javila zadnjih nekoliko godina i osobno istražujem ovo izuzetno heterogeno područje. I također sam na tragu teksta prema početku, ali sve se čini da se ovdje radi zapravo najvećim dijelom o govorima u kojima se u različitim omjerima miješaju i čakavske i kajkavske osobine, te da prevladavaju dvije osnovne grupe govora. Prva je čakavsko-kajkavska, druga je štokavska. Ovdje sam izdvojila neke paradigmatske reprezentativne rečenice iz svog korpusa. Iz prve rečenice vidimo vrlo zoran kontakt kajkavskih i čakavskih osobina, znači kaj ćeš misit, testo, upitno, odnosno zamjenica kaj, sa ikavsko-ekavskim refleksom jata koji je smatran markerom čakavskog narječja. Nisam dugo vidio sunca, ova rečenica iz punkta Vukmanić koji se nalazi 14 km jugoistočno od Karlovca. Ovdje vidimo nisan, pojava koja je zapravo sve donedavno smatrana adriatizmom, odnosno svojstvenom samo za priobalne govore hrvatskog narječja. Međutim, kako istraživanje hrvatskih govora idu dalje, ona je pronađena i u zapadnom Gorskom kotaru, u dijelu zagorskih i međimurskih govora, te u goranskim govorima koji se nalaze van svoje matice, znači u Moslavini i evo u ovome govoru koji je također goranskog podrijetla u okolici Karlovca. Sonca, znači tipičan primjer, preinak je slobodno ono L u O kao jedan od obilježja karlovskog narječja.
Kaj buš delal i kada je drči, drči znači trči. Kada je također dugo vremena smatrano, odnosno ovaj primjer, je bio školski primjer čakovske nepreventivne vokalizacije poluglasa, no danas također znamo da ovaj prilog je ovjeren brojnim kajkavskim govorima. Druga grupa je štokovska, kod nje nema sumnje, što bradio i gdje je bježa, znači tu su interferencije vrlo male, gotovo možemo reći da ih i nema. Ovdje sam pogledala ovaj ulomak iz karte, poznate karte kajkavskog narječja Ilije Lončarića, 96. godine. Vidimo ovdje područje, ovo zapadne karlovačke strane, točkasto, Lončarić je nazvao područje miješanih prijelaznih govora, s time da kasno ćemo vidjeti također on razlučuje koji su miješani, koji su prijelazni. A sa desne strane plavom bojom je označen prigorski dijalekt kajkavskog narječja, koji je također poznat kao dijalekt kao kajkavsko-čakavski dijalekt. Ovo sam stavila isto iz Lončarićeve knjige, vjerojatno predmigracijski raspored, naime da se vidi položaj tih dvaju narječja u predmigracijsko doba. Kao što vidimo, i tada je prije migracije ovo područje oko Karlovca bilo rubno, odnosno na dodiru dviju tih monolitnih cjelina, kajkavskog narječja na sjeveru, te čakovskog narječja na jugozapadu. Kasnije, znamo, nakon migracija, ovo veliko štokovsko područje se proširuje prema sjeverozapadu i brojni govori se, znači, mijenjaju, odnosno gube u korist štokovskog narječja. Znači, kao što vidimo, velim, naglašavam, i prije migracija je ovo područje bilo rubno. Izdvojila sam i nekoliko važnih terminoloških napomena iz kontaktološke literature. 1971. godine u radu Čakovsko narječje Gordon Finka se uglavnom, znači, i dalje bavi problematikom općičakovskih osobina. Međutim, u samom uvodu ove rasprave on radi neku klasifikaciju čakovskih govora, pa između ostalog navodi dva tipa govora, polučakovski ili čakovsko-kajkovski, te polukajkovski ili kajkovsko-čakovski. Dalje još dopušta mogućnost da postoje na terenu, naravno vjerojatno u manjem omjeru, čakovsko-kajkovsko i štokovski govori. Međutim, ne precizira primjere koje govori bi, recimo, s terena pripadali u kojoj od ovih kategorija. Evo, ponovo se vraćamo težak. Ovdje sam izdvojila dva njegova rada. U prvome radu govori o govorima smještenima sjeverne Karlovca i također dozvoljava dvije mogućnosti. Da se ti govori nazivaju ili čakovsko-kajkovskima ili kajkavsko-čakovskima. Ali s obzirom na dvije perspektive, ako gledamo na genetski, znači na substrat, onda bi po njegovom mišljenju to bili čakovsko-kajkavski govori jer imaju u podlozi čakovsko narječje. Međutim, naknadnim uticajem, kajkavskim nanosom, dopušta da se na sinkronijskoj razini ti govori zovu i kajkavsko-čakovskima, znači za iste govore dopušta obje mogućnosti. U ovome drugome radu najviše se bavi govorima Dugarese i tog poteza prema Ogulinu i koristi pojam međunarječje. Ovaj prilog, odnosno prefiks među, govori o dvije stvari. Prva, da se radi o govorima u kojima mnoštvo crta jednako pripadaju i čakovskome i kajkavskom narječju, te da se radi o tom jednom pojasu, području, koje je između čakovskog narječja na zapadu i kajkavskoga na istoku. I sam navodi da je to pojas od Ogulina, kao što sam rekla, preko Karlovca, Žumberka, pa sve do Bregane. Osvrnut ćemo se i na riječku dijalektološku školu, na čelu sa Ivom Lukežić kao njenom utemeljiteljicom. U svojim radovima pripadnici, odnosno sljedbenici ove struje, uglavnom govore kod klasifikacije, dijalektološke klasifikacije,
o trima terminima, o alijetetu, alteritetu i treći, novi, o aravnom jezičnim značajkama. Prva dva termina uveo je u hrvatsku lingvistiku Žarko Munjarčić, preuzeo ih u svojim radovima, kasnije razradio Milan Loš. Prvi se odnosi, odnosno definiran je kao kriterij dostatan sam po sebi kao dokaz pripadnosti jednome sustavu. Znači, pojednostavljeno rečeno, to je ona značajka koja je svojstvena samo jednome narječju i nijednome drugome. U čakovskom narječju tako se radi već opće poznatim obilježjima, kao što su ubice, zamjenice, čap, zač, poč, česan, genitivu, dvojak, refleks, prednjeg, nazala, znači jazik, zaik, počati, žati, nasprav, meso i tako drugo, i tako dalje. Međutim, vidjet ćemo dalje da je i kod ovih alijeteta sporno, možemo tako reći, to što u nekim čakovskim dijalektima poput buzetskoga se upotrebljava upitno odnosna zamjenica kaj. Znači, alijetet kajkavskoga narječja javlja se u nekajkavskim govorima. To je zapravo jedan najjednostavniji primjer, takvih primjera ima više. Progresivni pomak cirkumfleksa javlja se i kako u kajkavskim, tako i u čakavskim govorima. Alteritet je bila razlikovna činjenica zajednička većem broju podsustava. Primjer namješću odraz poluglasa u vokalu A, znači dan, pas, maša. Kajkavski alijetet, znači značaka najvišeg ranga jednačine poluglasa i jata, den, denes. Međutim, što zbog promjena, što zbog jezičnog uta, jezičnog razvoja, brojni kajkavski govori zapravo danas imaju sve više odraz A nego E. Znači dan, danas je ubičija, se postoje ubičija češći nego E. I autorica Iva Lukežić, znači utemiteljica ove škole 90. godina 20. stoljeća, uvodi pojam arealnih jezičnih značaka, na primjeru dvaju govora u zaleđu Rijeke, govora Klane i Studene, koje je proučavala s obzirom na to da su oni svojim značakama odudarali od osobima, imali su ikavski refleks jata. Međutim, utvrdila je da imaju brojne značake koje su karakteristične za neko područje i da su time ti govori autohtoni na tome području. Znači, te značake su svojstvene svima govorima na nekom terenu, bez obzira na koji dijalekt ili narječje oni dalje pripadaju. Također uvodi termin međudijalekt za govore na potezu od Buzeta do Gorskog Kotara, znači za govore koji imaju niz zajedničkih osobina, a pripadaju različitim dijalektima i različitim narječjima. U novije vrijeme ista autorica u povijesnosti tezama hrvatskih narječja uvodi pojam vlastitosti, misli na inovacije, arhaizme koji su prošireni samo u jednom narječju, pa tako ih dijeli na dva tipa činjenica, to su znači osobine organskih govora s predmetom opći i osobine s predmetom sam. Vidimo da ove druge su svojstvene samo jednome narječju, to bi kod štokavskog bilo recimo ono štokavska akcentuacija koja je svojstvena samo štokavskome, ali ne i drugim narječjima. U lingvističkoj literaturi pod miješanjem narječja smatraju se one povijesno lingvističke situacije u kojima se vrši miješanje stanovništva i time i njihova govora i jezika. Znači, miješanje govori bi prema tome bili rezultat migracija i jezičnih dodira. Pojmom ovih terminologijom se bavio i Mijo Lončić, pa tako razlikuje prijelazne i miješane. Prijelazni bi bili oni kod kojih heterogenost nije uzrokovana naknadnim dodirima i migracijama, već jednostavno prirodnim razvojem, odnosno svojim položajem na nekim rubnim lingvističkim sustavima. I na koncu teorijom dijalekata u kontaktu bavila se Vesna Zečević, koja je stražila čakalizirane, kajkalizirane i štokalizirane govore u kontekstu migracije i miješanja. Znači, stražila je govore Senja, Čazme, hrvatskog sela i Dokuskog i Kajkovce i Ikovce kod Zdenčine i Horvata iz perspektive dijalektološkog kontakta.
Danas ću se posebno osvrnuti na dva govora karlovačkog područja, to je mjesni govor Zadobalja i Mahićina. Prvi je smješten na desnoj obali Dobre, neposredno prije njena utoka u Kupu, a drugi Mahićino uz rijeku Kupu. Daljina između ovih dvaju sela iznosi desetak kilometara. Vidjet ćemo kako su oni do sad u literaturi bili rangirani i što vam govore nova istraživanja. Zadobalje je specifično jer u relevantnoj literaturi definirano trojako. Znači, tri mogućnosti su izdvojene kod ovog govora. Težak u svome radu iz 81. govor iz 81. godine navodi da ovaj mjesni govor pripada kajkovskom dijelu spomenutoga međunarječja. Iva Lukežić pak u čakovsko-ikovsko-ekovskom dijalektu pribaja ovaj mjesni govor kontinentalnom podijalektu čakovskog narječja, odnosno srednje čakovskog dijalekta čakovskog narječja, a Mija Lončarićka 96. godine na svojoj već karti koju smo prijemili priliku vidjeti, pripaja području prijelaznih i miješanih govora. Znači, nema konkretnih granica, ili to prijelazno prijelazno područje, ili dio međunarječja, ili pak eksplicitno kontinentalnog podijalekta ovog čakovskog dijalekta. Mjesni govor Zadobalja osobno sam istražila i izvojila sam ovdje neke važnije fonološke osobine. Znači, vidjeli smo prethodno, ono je pripojeno kod Ive Lukežić čakovskome narječju, međutim, potvrđena je upitno odnosna zamjenica kaj i zakaj. Dvoakcentski sustav i posebno sam ovdje izdvojila pitanje neocirkumfleksa, odnosno upravo ovog prozodema koji je u kajkovskome narječju, koji je zapravo za kajkovsko narječje jedan od najvažnijih pokazatelja u kojoj mjeri neki govor kajkovski, odnosno koliko ima kajkovskih osobina. Međutim, kod ovog govora neocirkumfleks u potpunosti izostaje u nizu kategorija, a javlja se u manjem broju primjera. Znači, ne manjem broju kategorija, nego tek u manjem broju primjera. Ostale osobine su, možemo reći, tipično čakovske, znači dam, pas, zami, za refleks poluglasa, u na mjestu zdražnjene zala, u također na mjestu slogotvornog L. Vokalizam je monoftonski, a diftonzi se radi samo na razine realizacije, znači druga rijesa, mijenja, perije itd. Na mjestu stare konsonantske skupine st, danas imamo suglasniku skupine šć, znači ognjišće, prišć, poščica, šćav, debelišće, ribišće itd. Refleks ljata u ovom govoru je ikavsko-ekavski, kao što se vidi iz navedenih primjera, znači beli svet, sused, prava, u opoziciji sa zvizda, dica, dite, uglavnom prema pravu Majera i Jakubinsko. Iz morfologije sam izdvojila izostanak jednačenja supina i infinitiva kao tipično kajkovskog obilježja. Znači, moram kopati i idem kopati. Sljedeće govori Mahićina, to je Mahićina, kako bi rekli njegovi izvorni govornici. Također da je dijelom se na njega osvrnuo Stjepko Težak, to u komparaciji sa obližnim govorom Ozlja. I ustanovio da u ovome govoru vrijeđa metatonija, znači manji broj primjera sa neocirkumfleksom. Poluvokal samo u slaboj poziciji, znači ovo je relacija spram Ozavskoga i manji kaliza. Ovoga govora dotaknuo se i Kapović u svojoj analizi akcentuacije i glagola u hrvatskim govorima, utvrdivši da pripada kajkovsko-čakovskom dijalektu, da ima tri akcentne prednaglasnu dinu. I ono što je zapravo meni bilo zanimljivo tada čitajući taj rad, u tome govoru registrirao je oksitonezu koja je na karlovačkom području vrlo rijetka, odnosno ja sam ju za nju čula samo u literaturi, ne i na terenu. Znači, vino i dite.
Ovdje sam ucrtala konkretno Hitchin da se bolje vidi koje je prema literaturi, kojim su pripada. Ovo je isičak iz direktološke karte kajakarskog narječa Dalibora Brozovića iz 88. godine. Ljubičastom bojom osjenčeno je područje prigorskog dijalekta kajakarskog narječa. Znači, vidjeli smo prije, Zadobalje je bilo uglavnom pripadno čakovskom, to mi u nekom čakovskom dijelu, mahično kajakarskom. Svojstveno uglavnom čakovskim sustavima, dok s druge strane ima upitnu odnosnu zamjenicu kaj, te ikavsko-ekavski refleksijata. Neocirkumfleks također izostaje u nizu primjera. Oksitonezu nisam čula, nisam zabilježila, možda bi još neko dodatno istraživanje ili prvo. Međutim, govornica je bila 24. godište i rezultat je rekao se radi o likovima gnizdo i dite, a ne nikako dite. To je to, znači kako je diskriminacijata. I morfologija je više petalskija, znači tvorba futura pomoću sršna prezina glagola biti, došlo bum, delal bum. Te zabilježeno je funkcionalno i morfološko razlikovanje infinitiva i supina, tipično za mnoge kajakarske govore. Znači, ne more spati, ali ide spati. Znači, ovdje vidimo na dijelu nekako paralelno postojanje i kajakarskih i čakarskih osobina. Kad govorimo o ikavsko-ekavskom refleksu jata, ovdje sam samo pokušala okvir odrediti tu izoglosu koja, evo, vidimo, zahvaća i Zadobarje i Mahično, a granica bi neko bila između Mahična i Tuškana, odnosno svi govori desno od ove izoglose bi već bili tipični kajkavski, znači sa ekavskim refleksom jata. Kako bi se gledali ove govore u nekom širem direktološkom kontekstu, u kontekstu ostalih hrvatskih govora, napravila se nekoliko komparacija sa nekarlovačkim govorom. Ja od njih je goranski govor, istočno-goranski govor Svišljaka, za koji je potvrđeno da je, ajmo reći, uvjetno tipično kajkavski govor. I usporedila sam ga sa Zadobarjem koje pripada čakovskom narječju. Vidimo da imaju brojne podudaranja, imaju iste dvoaksanske sustave, izostaje oksitoneza. U mjestnom govoru Svišljaka, iako je pripojen kajkavskom narječju, u dijelu primjera on je dvoaksanski, pa dolazi dužina na mjestu neocirkumfleksa. Međutim, u dijelu primjera dolazi kratki naglasak, također, odnosno znači da se neocirkumfleks nije ni razvio, kao u ostalim nekajkavskim govorima. Znači, imamo bauk, babin, višnja, instrumentalne mine, skravo i sažavu, umjesto kajkavskog kravu. Zadobar je bilježi sličnu situaciju, osim što je očekivano u ovom mjestnom govoru broj primjera sa kratkim odrazom daleko veći. Tu je znači, sličan, odnosno isti kratki naglasak na medijalnu slogu, znači bez pomaka. Ono što je razlikovno, to je odraz jata, znači ovdje je ikavsko-ekavski, ovdje je zatvoreno e u drugim slogovima, a u kratkim e srednje artikulacije. Onda sam usporedila dva karlovačka govora, Mahično, koje pripada, vidjeli smo, prigorskom dijalektu, i mjesni govor Brežana, koji se pak nalazi istočno, odnosno istočnom karlovačkom pokuplju, a Mončić ga pripaja vukomeričko-pokupskom kajakarskom dijalektu. Vidimo da ova dva govora također bilježe znatno podudaranja, iako za prvi se često govori da je to kajkavsko-čakavski, da ima čakavske natruhe, a za drugi uglavnom postoji neki konsenzus da je to dio kajkavskog narječja. No, iako su oni različito klasificirani, osobine su im dosta dobri dijel zajedničke, znači troaksanski sustav u oba govora s prednaglasnom duljinom, bez oksitoneze i u ovim slučajevima. Također, pitanje neocirkumfleksa, koje je jedno vrlo važno aksenarsko pitanje, je, odnosno, primjeri su slični. U vidimo u Brežanima dijelu primjera dolazi dužina, menu, tegu, sebu,
a u dijelu primjera kratki, također kratki naglasak, kao i mahično, to je da cirkumflex se nije ni razvio. To imamo svadba višnja na potoku, skravu, lopatu, te nakon retrakcije prema prvome slovu poseka pobjegom govedina. Oba govora imaju fonemiju hj i ž, znači kao neki marker čakoslova narječja, te ovdje ikosko-ekoski refleks jata prema Majeru Jakobinskom, ovdje je također ikosko-ekoski, ali vezan za kvantitetu sloga, odnosno u dugome slogu dao je vrlo otvoreno i, a u kratkome e. Sada bih pokušala otvoriti raspravu, jer se kroz ovo istraživanje, znači kroz, i kroz literaturu i mojim osobnim pažnjima, shvatila sam da brojni govori, zapravo ako gledamo ovako laički rečeno, su pripajani različitim dijalektološkim sustavima, bilo dijalektima, bilo narječjima, a zapravo imaju brojne podudarne osobine. Miješani karakter većine govora je razvidan od njihova heterogenost, znači s jedne strane je upitno ono sa zadnica kaj i kroz koje ekonske refleks ja tako neki najlaički klip. Brojne to sam navada, znači, ali te, te razlikovne činjenice najviše kranga zajednički su i govoru Zadobalja i govoru Mahična, ali i drugim hrvatskim govorima, znači ne kajkavskim i ne čakavskim. Ovdje sam vas stavila pitanje, da li su danas u svijetu novih spoznaja i o hrvatskim govorima termini čakavsko-kajkavski i kajkavsko-čakavski govori održivi? Ako gledamo, to je još sam težak apostrofirao, jedan isti govor može biti određen i prvim terminom i drugim terminom, pa znamo da oni nisu sinonimi, a ovisno, zapravo to ovisi o kutu gledanja. Ako gledamo iz perspektive teorije dijalekata u kontaktu, bit će određen jednim ovim terminom, a pak iz genetske perspektive drugim. Ono što je zapravo danas isto otvoreno pitanje i na koje ne možemo dobiti odmah odgovor, jer što bi oni govori neistraženi, koje su osobine nedvojbeno čakavske, a koje su nedvojbeno kajkavske. Već sam nekoliko puta spomenula i guzijske govore koji su nedvojbeno pripojeni čakavskom narječju, međutim imaju brojne osobine koje su zajedničke kajkavskim govorima, kajkavskim govorima i obrnuto, znači postoje brojni kajkavski govori kojima je evidentiran tzv. Adriatizam, znači prijelaz na un. Osim toga, vidjeli smo da neocirkumfleks kao jedna od najvažnijih, kao čija je pojavnost u nekom govoru pokazatelj pripadnosti toga govora višem sustavu, se pojavlja dvojako. Nekim govorima više, nekim govorima manje. Da bi precizno odredili kojem sustavu taj govor pripada, morali bi odrediti koji su to kriteriji određivanja koje osobine prevladavaju. Znači neko taksativno nabrajanje, osobina, omjer njihov, postoci, koliko ja znam, to još do sada nije bila praksa, većinom se nekako to generalno, bez nekih rigidnih određenja, određuje, aha, ovaj govor ima neocirkumfleks, pa više broj većim rekateljog kategorija, odmah i zato recimo kajkavski. Kada govorimo o miješanim govorima, vidjeli smo prije dijalektološka literatura, odnosno lingvistička općenito, smatra da su oni govori koji su, čija je miješanost uzrokovana nakladnim kontaktima, odnosno migracijama. Međutim, vidjeli smo na ovom karlovačkom području da su to, da je riječ o govorima za koje ne postoje povijesni podaci da su oni doseljenički, odnosno da nisu autohtoni. Znači, riječ je o heterogenim fonološkim sustavima koji su autohtoni, koji nisu uzrokovani naseljavanjem. Znači, to sam spomenula ovaj refleks jata u zamjenicu, kaj i slično. Smatram da bi, osim toga, ono što mi je zapravo pao na pamet još danas dok sam radila prezentaciju,
Kad gledamo neki govor danas iz perspektive strukturne lingvistike, interpretacija nam puno puta izmiče jer imamo sukobljen, nemamo baš sukobljen, imamo materijal koji nije, koji ne može se ukalupiti. Znači imamo samo recimo u odrazu jedne jedinice, imamo roka, mož, pod, ali imamo recimo i zub u istome govoru. Znači već sa strukturalističke perspektive teško ga je uklopiti u jedan sustav, a kao li onda ako ga još promatramo iz vizure sociolingvistike, kada kroz preslušavanje materijala shvatimo da tu ustu ruku imamo i neki ijekavski refleks jata i neki novi akcent. Naravno, to su sve utjecaji drugih idioma i standardnog jezika prije svega i drugih razgovornih idioma. Međutim, kada sve to stavimo na papir, vidimo da onih pravih kriterija koji su ustanovljeni još pri 50 godina i u jednom govoru zapravo sve manje. I manje i često se hvatamo samo za te neke opća mjesta, za refleks jata koji je na ikavsko-ekavski, ali onda sa refleksijata dolazi još niz drugih osobina koje nas jednostavno ne uklapaju u taj nekako zadani obrazac. Ovdje sam spomenula, odnosno navela ovaj termin prijelazni raznorodni govori. Upravo prema opoziciji, sprem ovih miješanih, je Breunberg, kao što sam rekla, Breunberg, tzv. Miješani govori uopće nisu nastali miješanje, nego smo jednostavno tako autohtoni, a na karlovačkom području to posebno ide u prilog i vidjeli smo prije, tu je prirodna granica dalje narječe. Znači ne radi se, to je prema prirodni kontakt, odnosno prijelaz u toj rubnoj zoni, a ne o nekom naknadnome utjecaju. I smatram da bi trebalo možda u buduće razmisliti o revitalizaciji pojma među narječe, upravo za takve slučajeve koji se vrlo teško mogu svrstati u neki viši rang, da ne kažemo da se skoro i na silu klasificiraju, odnosno određuju bilo kajkastom, bilo čakastom govorima. Za kraj, jedna misla Božidara Pinke, koji je istraživao istočno-karlovačko područje, odnosno akcenatske odnose, također bez nekih konkretnih zaključaka. Znači, svi su manje više tu složni, ne možemo pripojiti više sustavu, pa kaže da se na dodanim dijalektalskim područjima ne mogu povlačiti linije razgraničenja, da na objema stranama su postoje osobine koje tim linijama izmiču i da s obje strane linije postoje i takve osobine koje u dijalektalskoj klasifikaciji mogu biti zajedničke i tipične za sve dijalekte u dodiru. I da se prema tome njihova pripadnost ovoj ili ovoj dijalektalskoj grupi može odrediti tek uvijek. Hvala. Ne znam kako vam, meni je bilo strašno zanimljivo. Samo sam tražila bubnjevce negdje po karti, ali oni su malo više. Pa si je sjedan bio. Evo, otvorene pitanja za raspravu. Molim, dobrodošao. Netko ima pitanje, slobodno. Opravo sve više. Vi biste mogli imati. Mogu ja otvoriti, ako može tri pitanja. Može. Znači, prvo, molim vas za mišljenje o one karte koje ste pokazali o predmigracijskom rasporedu dijalekata. Dakle, recimo su se oni doselili oko stoljeća 7. 8. i tako dalje. I do 1400 i neke oni žive jedni pored drugih i sad su vjere, ali čuvaju tu neku čvrstu granicu da sad mi govorimo ča i lipo, a vi preko govorite kaj i lepo i nikad se ne miješaju i tako su od početka, kako su dogovorili na saboru, na cetni gdje su od Istre do Peljašta dogovorili, što ne govori ča, a svi drugi kaj. I nije li ovo malo možda nerealno da su postavili takve čvrste granice, neki monolitni blokovi prije migracija, čisto s jednog zdravog razumskog stajališta, mislim da su ljudi onda i ljudi su se ženili u drugo selo i putovali, mislim,
šta bi uopće mogao stvoriti ovakve monolitne blokove? Svaka karta nije precizna, nego aproksimativna. Znači, svaka, ne samo ova predmigracijska, nego i novije karte koje su se radile i koje će se raditi. Nijedna granica nije u milimetri, to je zbilja nemoguće napraviti. Upravo zbog toga što ste naveli, smatram da tu nije riječ o miješnju najveće, nego o nekom tom, da je to genetska situacija tog dodira u kojem se ona na tom rubu te značajke preljevaju i da to nije riječ o postmigracijskom miješnju, nego jednostavno o toj jednoj prirodnoj pojavi na dodiru dva cjelina. Moje drugo pitanje je, malo ste govorili o tome kako su različiti jezikoslovci klasificirali sad nešto je kajkavsko, pa nešto je čakavsko, kajkavsko druga, pa ne bi da, zapravo... Da, govor u tri određenja. Ne bi li zapravo prvo trebalo nacrtati kartu sa izoglosama, jedno 20 izoglosa, što se nema, pa vidjeti gdje se ne grupiraju, pa onda reći aha, znači ovi govori su slični, ovi su malo različiti itd. Mislim što da zapravo je na temelju kao, mislim, recite, ako sam krivo da sam tem nekih dosta površnih dojmova, tipa kaj, još dvije, tri osobine, rekli, aha, to je kajkavski, a ne zapravo detaljno istražili govor od sela do sela do sela, ima i onda na temelju opće slike rekli, aha, izoglosa se nalaze tu, tu je snop izoglosa, tu nema snopa, pa ne možemo govoriti. Mislim, je li uopće postoji karta s izoglosama u Hrvatskoj? Negdje. Baš ti izoglosama? Pa da. Koja bi onda tek bila tema za klasifikaciju. Postoji još stvari stenomistički atlas koji se dijelom, koji je u Maljači Hrvatska je tu sveukupno u slavenskom kontekstu. Međutim, jako veći problem je po meni to što su te nekakve tipične osobine zacrtane prije 50 godina i svi ih se držimo, da tako rečem, pijem plota i... Pa ali ništa ne sprečava bilo koga da... Ako vidimo da je refleks, da je recimo neko govoru dan, ali ne den, on automatski ne bi trebalo biti kajkavski. Međutim, sve drugi, neki drugi pokazatelji pokazuju da je kajkavski. Znači, u Sloveniji se govori dan. Da, znači taj neki još uvijek koji je omjer osobina potreban, odnosno dovoljan, da bi rekli, taj govor je recimo kajkavski. Bili smo, znači, bila je riječ o alijetetima. Međutim, te alijeteti vidimo da su fluidni, da nisu sad tu zacrtani, da se više nigdje drugi ne pojavljaju. To jednostavno nije tako. Moje treće pitanje, nedavno sam preko interneta upoznao našeg iseljenika koji je u Sjevernoj Americi, čovjek iz Bosiljeva. Čovjek je cijeli život vjerojatno ovdje kajkavski. Ja kažem, ti si iz Bosiljeva, mislim, ok, ja sam amater, laik, ali ti govoriš sigurno čakavski. Jel govoriš zač ili jel govoriš lipo? Rekao da, tako govorila moja baka, ali se ja govorila kaj, zaka i fan, ti mi govorimo kao kajkavski. Pa znači situacija koji... Ali on se orijentirao na taj kaj, jer je to kao svi znaju, da je to kao kaj kajkavski, i čim govori kaj, on je kajkavski, tako da... To je na trenu česta situacija. Mislim... To je na trenu česta situacija, znači... Nije li to malo možda kontraproduktivno tako ljudima objašnjavati jednostavno, ono, kaj kajkavski, čakavski, to je to. Ako ti govoriš kaj, ti si kajkavac i... Ako to ne se zove. Molim? Ako se zove kaj, ako ima kaj, a kajkavski je nazvan po riječici kaj, a što vas tu zajedno? Nema druge, nema nekih drugih riječi kojima se mogu ti govori zvati. Mogu se ikavski, ekavski, jedavski, ali ima neki treći, četvrti, peti, recimo, element po kojem bi se onda govori mogli zvati. Ali to je bio... To je bio ne vidite sa treći čovjek koji ide govoriti kajkavski, obrani, da govori kaj, i to je kajkavski. Pa i govori zvati. Potom se da, zvati. Da, to je bio površan... A vi mi govorite, ja govorim čakavski. Ne priznam da govorim čakavski, ja ne govorim čak. Ali govori, al govori zač. Ja. Identitet. Čovjek pomijetno da je on čakavac, a govori kaj. A što se to znači, ako je jedan govori, samo je ta jedna osobina kaj, a sve druge su... Niko ne je se. A to je da te govorim, Širke, nejasno, koje osobine su relevantne, znači koje osobine ćemo uzeti obzir pri klasifikaciji, u kojem omjeru. Zašto jedne da, druge ne? A zašto je klasifikacija uopće? Ali mislim, dosta je ipak tu relevantno ove stare snopove iz odlosa na točnim crtama, ali na nešto kažu, znači što je zapravo velikolka, kada je kakva kao, ono je stara povijest, jel? Kako su se u povijesti iz odlosa širile do svojih granica, jel? I sad jasno da na granicama velikih tih područja ti snopovi neće, ono, od sela do sela se točno podudara.
jezika, postati dijalekatski dijalekatski kontinuumi. I ovo čemu bi govorili, govorite je primjer tog dijalekatskog kontinuuma gdje nemamo točno poklapanje iz odnosa, odnosno jasan snop. Ali mislim, ono što nam kaže zapravo koja je nekakva realnost tih naših narječa, ona je povijesna, jel? Jer su postavili procesi povijesni preko kojih su se jezične promjene, onda vidimo na plakati kao je posljed, širile do približno istih granica. I onda nam onda dao snopove koje, naravno, nikad nisu od sela do sela povijesni. Znači, ta naša narječa nisu fikcije, u tom smislu sad mi ne znamo šta je čakavski, šta je kajkavski. Ali jasno je da onda na mikrorazini vidimo ta, kao što je vi ste lijepo pokazali u ovom sredini, imamo ta prijelazna područja gdje nema jasnih snopova koji podmaraju. A samo sam htio pitati ovo za buzet, jel? Naravno, kaj u buzetu ima veze sa Slovenijom, jer buzetski govor ima dosta podularnosti sa slovenskim govorima i u akcentuaciji i tako. Znači, ne možemo reći sad, zbog kaj je buzetski bi bio kajkavski, kad imamo malo sjeverne gore slovenske govore koje se od buzetske isto dijele puno, puno obilje. Znači tu imamo zapravo posla sa dijalekatskim kontinuumom. A kad se govornici recimo buzetskoga deklariraju da su kajkavci za sebe, da je to isto? Pa, gledajući se vam malo pretraživati po mreži i neki znači, lokalni portali, na nekoj popularnoj razini i sebe nazivaju kao kajkovcima, buzetskim kajkovcima. Ali da. Nije briga, taj naziv i koristimo ga i kao u znanosti, onda ljudi imaju pravo ga koristiti kao identitetnu oznaku. Jer to bi imao pravo da ne dođu vas kakav si čakavac, da sad nekako buzećan ja, počne sebe govoriti mi smo čakavci, a mi imamo neki susjedi koji s vama govore često vi normalni, vi gledite kaj. Otpuste mi čak, ako si sada govorite kaj. Na ovoj razini autoidentifikacije. To je ovaj twist. Na buzetu taj tip identifikacije nije toliko važan kao krapin. Znači, taj kajkavski identitet. Tako što Vukovarci kad su dolazili kao izbjeglice početkom rata, pa su ih svi optuživali da govore srpski. Dakle, te autoidentifikacije koje mi damo ljudima, neskod bih je sad reći one ne stoje. To je naravno osocijalistično. Ali, ako se oni to ne planiraju, kaj se? Ti si zagrebaš, što je lijepo kasno. Kao bi je? A mogu ja posljedno pitanje, profesor Natasoviću? Spomenuli ste i, tu se svi slažemo, osnovima iz oglosa u povijesti koje su rezultirale tim celinama, koje znači nisu fikcija, nego stvarna situacija na terenu. Međutim, i na temelju toga dalje radimo danas povijesne izvode i fonološke opise govora. Međutim, zanima me kako onda postupati u budućnosti kada ta interferencija različitih elemenata bude još veća, još intenzivnija i kad se ta prvotna slika potpuno zamuti. Kako onda klasifikaciju napraviti? Jezične granice se mijenjaju. Se mijenjaju granice među dijalektima. Nove jezične promjene možda će dovesti do novih snopova iz odnosa. Ovo će nam isto nešto reći o povijesnim procesima. To je ovo što mi vidimo kao dijalektalsku kartu je rezultat povijesnih procesa, zapravo svjedočanstvo o povijesnim procesima koji su negdje ili olakšavali komunikaciju, pa onda nemate snop iz odnosa jer su ljudi lijepo komunicirali bez nekakvih prirodnih, političkih, kulturnih i drugih barijera, ili su te barijere negdje postojale i onda imamo, i onda će nastati, tako će vjerojatno imati za 200-300 godina puno jači snop iz odnosa koji će odvajati hrvatske govore od svih onih na istoku. To je jedna mogućnost, ne znam, vidjet ćemo.
mi složimo da postoje genetski i sociologični kriteriji, da ih vrlo držimo odmore. Da se slažemo oko činjenica, toga kako ćemo što zvati različitim kriterijima, to je isto uvijek. Da, mislim, ja sam na osnovna slučaja, jer sad nagađam danas za u budućnosti ta klasifikacija će biti drugačija nego današnja. Vrlo vjerojatno. Može pitanje, treba li se klasificirati? Je li se lingvistika može vratiti na ono što trebala raditi, opis. A to je opis? Pa onda, a svi smo nekako skloni to nekako. Imamo izobrose koje možemo povezati. A ovako stavljanje u kućica čaka je što, u stvari često je došlo do toga da u literaturi imamo opise govora koji koji su čisti, a koji ni prije 50 godina nisu bili čisti, nego su imali govornika koji je rekao dan umjesto den, umjesto uz den, pa je taj den zbog možda frekvencije ili nečega nestao, pa je ostao samo dan, ali on prije 50 godina nije zapisan, jer nije bio u kućici koja je odgovarala tom kajkovskom opisu. Da, to znamo da li je on tamo bio napisan ili nije, i da li uopće postojao na terenu. A to je ono što ja smatram mogućim problemom u stvari svega toga, da strukturalistički još uvijek gledamo stvari, a ne bi više smjeli. Pogotovo danas kada su interferencije ogromne na svim razinama. I u svim govorima. Strukturalizam nam pomaže da osvijetljamo tu dijakronizmu. Da, znamo od čega krenuti dalje. Da. Znači da samo radite komparacije i možda neke projekcije za budućnost. Da, da. Ako nemamo ako taj den, nećemo ni znati da je bio ikada u budućnosti den. Da. Da. I nećemo znati u kojem momentu je taj den prešao u dan. Da, ali opisivati svoj stanje na koje naiđemo na terenu, a nikako klasificirati samo ono što nam paše. Zanemarivati neke varijacije koje već danas postoje. Mislim, ta klasifikacija, i u životu uvijek nekako volimo stvari staviti, označiti imenom. Pa tako velja ta tendencija u znanosti u lingvistici, aha, to je tako, to ćemo označiti imenom i onda dalje staviti pitanje otvoreno da li je to zbilja pod tim imenom, ali inače to velja bi ljudskoj biti da mi stavimo stvari u ladice i radimo nekog reda. Molim? Filozofsko razine, to je taj binarni princip, ali možda bi se mogla govoriti o principu kontinuiteta, što ste opakati uz ovo. A sad ovo pitanje, kako ste, evo, da sam postavio vama, ali profesor, ja ću vam ovo mogu sad. Sinkroniske, recimo. Mi se mogu na sinkroniske pokupiti
tipične čakavske, tipične kajkavske, tamo je to da se to prošlo bez pretpostavke da je pra nekakav postojao. Je li to moguće? Ja mislim da ne, da ne. Zato mislim da si umjetni konstrukt. No, no, u svakom slučaju bi to bio konstrukt. Ali da, to znači opet se otvara pitanje polazišta, što je polazišta. Možda, što se tiče kajkavskog narječja, možemo krenuti od Išićeva opće osnovne kajkavske akcentuacije, pa jedno na toj akcentološkoj razini govoriti o nekom polazištom kajkavskom osnovu, znači obrascu tipične kajkavske govora, pa onda da vidjeti kako se ta akcentuacija dalje razvijala. Za ostale, za vokalizam i za konsonantizam nisam sigurna. Vidjeli smo da recimo brojni govori imaju šće dvorišće i kajkavski i čakavski. Znači i kajkavski i štokavski, pardon, imaju dvorišće. Onda nekakvim statističnima. Kod akcentuacije mogla bi govoriti o nekom zajedničkom, da, ali o druge razine ne. Onda češće statišćima, manje često ne vlasti. Jako često ulaze nekakvi još kriteriji, ali ja sam mislim da bi to bilo nekako izmeđeno. Mi smo o standardizaciji narječa. U stvari, hrvatski jezik, hrvatski jezik u slovenu za dijalektologije je jedini dijalektologije koje ja znam, koji u stvari ima tri podjezika unutar sebe. Zato tvrdi da ima. Molim? Za koja tvrdi da ima. A sad velimo s druge strane, s druge strane dolazi. Dajte mi možda sveti tekst koji bi bio apsolutno čakavski da ja vidim kako to zgleda. Ali nešto čakavskima ima. To nema veze. Ali prisimo taj pojem. Kako da nam i didaktizira? Na tragu sa vaših pitanja, kolega, tu smo isto ti. Mislim da nema odgovora na vaše pitanje, ali možda, ne znam, možda ako smijem postaviti na sasvim drugo pitanje. Da. Smijemo li? Ako pogledate ovu kartu, prvo naravno te, kako to mi jako dobro znamo, ali ima druga stvar koja je meni uvijek bila izuzetno fascinantna na svim tim kartama. Ako pogledate Hrvatska na istok, narječa idu tamo prema Crnoj Gori, Srbiji, ovdje, ali sve karte točno stavljaju na današnjoj granici Slovenije. Ne na granici iz 15. stoljeća, 13. granici, ne znam, Koruške, točno su sve karte crte do današnje granice Slovenije. I ako znamo čak da ima preko baš čakavskih govora, nekih štokavskih govora, tamo bilo krajnice, ali to se nikad ne crta. Nikad neće naći nijednu kartu na kojoj su paralelno se neke izneglosne šire u Sloveniji. Nikad. Vrlo zanimljivo. U Srbiju da, tamo na isto koliko hoćete, ali nikad u Sloveniji. Pa zato joj govorimo o srednjoj jugoslavenskom dijaspori. Ali to znamo da ne postoje. Evo, tamo čovjek se kaže da ne postoje. Govorimo tri narječja, a ovo na istočnije se proježe je van granica Hrvatske. Što smo odrebali srpsko-hrvatski prije? Ali kolega, da ste u Sloveniji, njihove karte idu na Hrvatsku. Da, naravno. Ali naši idu i na Mađarsku, idu i u Rumunjsku malo, idu svugdje, ali nikad u Sloveniji. Sve staje na Sloveniji. Proste, ima jedna knjiga koja uključuje iz oglose u Sloveniji. To je povijest hrvatske akcentuacije od gospodina Kakovića. Da, naravno, to je jedna izuzetak, to je jedna, znam. Pogotovo s obzirom na to, dakle, kao da nikoga ne zanima ova druga strana dijalektalnog kontinuuma koja se nastavlja na kajkavski. Mislim, razlog... Svi se bave uglavnom štokavskim, čakavskim podijelom i zapadnim od istočnog, što je danas potpuno izmiješano. A nijedna karta zaista ne ide u Sloveniju, niti govori o prijelaznim osobinama ovim govorima u Zapadnom Zagorju pa sa slovenske strane u Prekmurju, koji također pokazuju miješanje osobine između slovenskog i kajkavskog, isto kao što na karlovačkom području imamo kajkavski. Ali sad što je što ja kao to like vidim, ja to vidim kao da je neko jednom rekao to je sve srpsko-hrvatski jezik, pa ćemo proučavati samo njegove dijalekte na tom području. Kao da je tako bilo. Na čelu slažem s prijima. Imamo. Da je tako počelo.
Evo, novije vrijeme, znači da, što je kolega Mužek rekao, Kapović crta karte sa stvarnim stanjem iz odlaza. Dakle, kartu koja obuhvaća cijeli kontinuum, dakle, omeđa novoga, njemačkim, mađarskim i rumunjskim. Govor. Čak zalazi na Bugarsku i Makedoniju djelonice. Dakle, još mogu samo dodati, mislim da je profesor Matasović dao jako dobru smjernicu o tome kako bi trebalo istraživanje ići. Dakle, istraživanje iz odnosa i posebno razlučiti koje su starije, a koje su mlađe. Dakle, prema tome bi starije iz odnose mogli ukazivati na, ako je došlo do miješanja, one bi mogle ukazivati na izvornu pripadnost nekog dijalekta kajkavskom ili čakavskom. I tu bi ja dodatno primijetio da što se tiče izodlosa u vokalizmu, dakle, one bi sve mogle biti dosta mlade. Dakle, ovaj sustav od pet samoglasnika, tipičan za čakavski ili šlokavski, se dijakronijski gledano, mada to nije realno, može se izvesti iz sustava tipičnog za kajkavski. Jer potrebno je samo stopiti određene vokale. A zna se iz sociolingvistike da je lakše se dogodi stapanje nekih glasova nego u kontaktu njihovo naknadno razdvajanje. Dakle, i ima primjera kod Stjepka Težaka, na primjer da se na ozaljskom području polako šva stapa sa A. Dakle, moguće je dogoditi da se da su se osobine vokalizma koje smatramo čakavskima relativno nedavno proširile na govore koje su nekad imale više kajkavski vokalizam. Dakle, dovoljno jednostavno stopiti švasa A, onda zatvoreni U za U. Moguće je zamijeniti nezamijenjeni jat sa recimo ikavsko-ekavskim odrazom nakon što je on to u nekim drugim govorima se bio prije zamijenio. Dakle, moguće je da se šire, na primjer, čakavske osobine vokalizma na izvorno kajkavski teren. Iz toga mislim da treba utvrditi, kao što je profesor rekao, koje su starije iz odlose. I ja bih tu ukazao naglasak. Jer ja sam čitao rad Stjepka Težaka i vršio neka vlastita istraživanja u govorima sa lijeve obale Kupe na čelu neocirkumfleks ne izostaje osim u pojedinim leksičkim primjerima. Dakle, mogla bi takva veća prisutnost neocirkumfleksa ukazivati na govore koji su nekad imali više kajkavskih osobina, čak i ako su danas, na primjer, imaju ikavsko-ekavski odraz jata ili su stopili ovoga poluglasa. Da, situacija je ključna uvijek. Prvo, mislim, možda nije sad akcentuacija najvažnija. Istina je da u ovoj južnoslavenskoj dijalektologiji, kako to su tako puno akcentskih sustava, različite, onda se puno baš na tom. Recimo, to se vidi na ovome, dakle, zašto imamo tu dosta jak snop iz odlosa između hrvatskog i slovenskog. Jedan veliki razlog su slovenske akcentske inovacije, koje uglavnom nisu prešle na hrvatsko područje. Tu imamo jaki snop iz odlosa. A mislim, koje je povijesno objašnjenje zašto postoje te snopi iz odlosa? To su uvijek ili političke granice, ili prirodne prepreke, ili nešto. Znači, ta granica politička Hrvatska i Slovenije je 1000 godina stara. I nije neobično da upravo na njoj onda su se nagomilale mnoge izoblose, odnosno granice do koje su se širile jednične promjene. Ali imamo dvije stvari. Prvo, u Istri nije bilo granice, jer je to bilo sve pola pod Habsburgom, pola pod Venecijom. I između ovog dijela Kajkavskog i Čakavskog nije bilo neke granice političke. Krivo, feudalni posjedi su išli tako Slovenije, bila pod Habsburgovcima,
Hrvatska je Hrvatska bila dio Hrvatsko-Ugarskog kraljevstva. Ta granica je vrlo važna bila u političkom sustavu, u pravnom sustavu, u feudalnim posjedima, 1000 godina. Ali središte Istre, Pazin i Pazinska Margrofija, tako dalje, ona isto je bila pod tako da tamo nije bilo te granice. Tamo nije bilo, zato nema jedinstveno čakavstvo. Ali nije bilo ni granice tu između ovog Kajkavskog i Čakavskog, nije bilo neke političke granice. Mislim, je li je bilo neke granice? Nije. Postoje prirodna granica, znači planinski masiv i tako, i nije neobično da onda tu imamo puno tih prijelaznih obilježja o kojima kolegice govorili. Znači, ja sam samo na ovo svrnuo, kako to da imamo takvu najbolje. Naravno, nije potpuno čusaj to kako je dobro znato, vidimo da posebno na Kajkavskom području imamo puno i prijelaznih govora iz osa koje idu lijevo desno od granice, ali relativno čvrsto iz osa ovdje nalazimo zbog 1000 godina političkih granica, koja nije samo politička, nego to je fiskalni sustav, to je kako su ljudi morali ići da bi rješavali probleme sa vlasništvom, kako je znao školski sustav. Znači, čak i nakon 1527. iz Unije sa Habsburzima, politički i pravni sustavi su ostali dugo odvojeni. I nije neobično da upravo tu nalazimo relativno usporedbi s drugim granicama među najvećim govorima na Svjetskom području, a tu nalazimo na čvršću granicu. Koja dijeli ove govore karlovačke koje pokazuju određene čakavske osobine od onih tipičnih prigorskih, kajkavskih govora. Naime, to je granica općine Draganić. To je jedna stara općina osnovana, pa ne prije 1000 godina, ali prije 850 godina. Da. Sad si jedna zabrala sa reći, mislim da je tu rijeka Kupa. Rijeka Kupa je granica, znači sve na, ako gledamo kartu, desno od Kupe već ima, pokazujete kakavski substrat, a lijevo od Kupe čakavski. Da, tako je, to su dobro dvije granice, ovo između imaju neke slične osobe, ali recimo ta granica općine Draganić je važna u akcenatskom smislu. Naime, akcenatski sustav je na fonetskoj razini i dijelom dijakronijski sasvim različit. Iako se tu radi o novim promjenama. Dakle, moguće je naći i cijel snopizog losa u vokalizmu također prati tu granicu općine. Dakle, tu zapravo bi mogli na rijeku Kupu i granicu općine Draganić gledati kao na ujedno rečeno neku dijalekatsku granicu, ali također to su sve osobine novijeg postojanja koje ne mogu puno reći o izvornoj pripadnosti govora nekom dijalektu. Kao što je profesor zapravo meni ispravio, ni što se tiče naglasnog sustava neocirkumfleksa, nema nikakvog snopa iz odlosa. Tu postoji nekoliko iz odlosa koje se tiču po jedne riječi ili jedne gramatičke kategorije. Dakle, nema nikakve jasne granice, dakle tu je sad kajkavski, tu je čakavski, niti po tako staroj iz odlosi ko što je nastanak neocirkumfleksa. Imamo još neko pitanje? To je to? Ok, još jednom. Hvala.